kad je nastao drugi odron na Kuševcu 4.12. su znatno smanjeni kapaciteti za odlaganje, budući da je prioritet sigurnost radnika i de facto su se oko 3 puta smanjili kapaciteti kamiona koji se mogu istovremeno odlagati na Jakuševcu kad govorimo o miješanom komunalnom otpadu. Međutim, to stvara lančanu reakciju za kamione koji trebaju u drugoj smjeni ići kupiti i druge frakcije otpada kao što su plastika, papir i biootpad. Sa biootpadom je još i posebna zahtjevna situacija zato što je u drugom odronu, ne u prvom odronu, drugi odron nažalost prešao preko kompostane gdje se obrađivao biootpad. Ta kompostana na Jakuševcu je puno veća kapaciteta od druge kompostane koje imamo u Markuševcu i zato smo morali ići u izvanredni postupak javne nabave kako bi uz pomoć privatnih poduzeća izvezli biootpad van Zagreba u kompostane i bioplinska postrojenja širom Hrvatske i provodili smo proceduru u skladu sa zakonom o javnoj nabavi. A na kraju je došla jedna ponuda, 2 poduzeća, 3KF i Zaubermacher, cijena koje su ponudili na kraju pregovaračkom postupku je 373 eura po toni. I odmah, da, budući da vidim da se piše o tome koliko je prije nekoliko godina bila cijena, znači još govorimo o 2021. što je bilo prije inflacije, a podsjetit ću da je sve poskupo u ove zadnje 3 godine. Ono što treba isto tako reći da ta ista tvrtka s kojom je prije grad Zagreb imao ugovor po 199 eura po toni, je prije nekoliko mjeseci, kada smo isto tako radili ispitivanje tržišta, ponudila cijenu koja je veća od ove, od 383 eura, točnije oko 450 eura po toni. Znači, prije nekoliko mjeseci, prije odrona, kada smo radili istraživanje tržišta, odnosno kada se to radi Zagrebački holding, cijena koja se tada nudila od tvrtke s kojom je prije holding imao sklopljen ugovor, je bila veća od ove koje je sada sklopljena.